Sunčana nedelja privukla je brojne posjetitelje na zadnji dan 14. festivala Kamelije u Opatiji. Mi smo ga planirali i prošle godine, ali nije išlo zbog COVID-a, ali evo ove godine smo baš onako navalili i nadamo se da će to lijepo odjeknuti. Jako je puno posjetitelja, što nam je drago, i cvjetovi su prekrasni upravo u ovo vrijeme. U umjetničkom paviljonu Juraj Šporer sadržaja za posjetitelje nije nedostajalo. Ukrasi i razne delicije, sve rađene na temu opatijske kamelije, plijenile su pažnju prolaznicima. Radim torte sa kamelijom, to unutra je list Kamelije sinensis, ona izgleda ovako. Inače je list, a i latice kamelije su antioksidativne, djeluju antiupalno, antikancerogeno, tako da sam ih ja počela stavljati u prehrambene svrhe u te moje slastice. Moja asortiman su ovi unikatni medaljoni. Ovo su od cvijeća kamelije koje je prigodno za ovu situaciju. Znači imam kamelije i imam 4 opatijska cvijeta koja su kamelija, visterija, magnolija i melija i onda pojedinačno. Osim autorskih fotografija, dječjih likovnih radova, snimanih grmova kamelija, glavna atrakcija su živi cvjetovi koje je ocjenjivala publika. Cvjetova ima 70-ak na izložbi, a to su uglavnom od naših članova. Ne samo iz Opatije, nego iz Lovrana, iz Rijeke, Matulja i Kostrene. Mališani iz dječjeg vrtića Opatija sudjelovali su u šetnji naziva Mali cvjetni korzo Lungomare. Nas su na ovu suradnju pozvali članovi udruge ljubitelja kamelije Opatija, na čemu zaista im puno hvala. Prije svega zato što smo se imali prilike uključiti i izložbom dječjih likovnih radova. Nakon zabavne i edukativne šetnje kroz Opatijski park, male kamelije i vrtlari uveselili su publiku svojim nastupom. Vivien Galeta, Temarin i Goranka Tuhtan zabavili su publiku arijama iz poznatih opernih komada poput Jalte Jalte i Carmen. Neka naša zemlja sva.